Grad Zagreb ima najbolji predškolski standard, ne samo predškolski, nego i školski u Hrvatskoj. Ovo je još jedna samo potvrda toga da dižemo taj standard. I dalje sa ovim dječjim vrtićima, 200 djece, 12 odgojnih skupina ovdje u srcu Vrbana. Klinci ovdje i klinci veze neće više morati prelaziti Zagrebačku aveniju na sjeveru ili Koroćansku na jugu. Mi ćemo iduće godine ovo otvoriti. Investicija je sa PDV-om nešto preko 31 milijon kuna plus oprema. Za 12 mjeseci ćemo ovdje doći na selice. Poruka mojim prijateljima iz Udruge Zeleni da će biti duplo više drveća nego što je ovdje. A koja će drveća biti posađena i koliko, to će odrediti krajobrazni stručnjaci i stručnjaci hortikulture. Zajedno ćemo to nadgledati, roditelji i Udruga Zeleni i gradonačelnik, jer zelenijega nikoga od mene nema kad je ekologija u pitanju. Nisam, ne govorim na zelenom boju u političkom smislu. Župnika Rupe Vrbani i župnika Vrbana 3, gospodina Danijela Hačkog, da nam blagoslovi. Znači, mi samo želimo zadržati stabla od početka, mislim da to već smo iskomunicirali i ovoga pokušali smo, dobili smo sastanak u gradu, imali smo već dva sastanka i jučer nakon sastanka od 3,5 sata stabla se ipak ruše. Pa na prvom sastanku je rečeno da će se zadržati sva stabla koja je moguće zadržati. To je bilo to. Pa će se kao ustanoviti s raznih aspekata da li stabla mogu ostati. I sad na kraju je ispalo da stabla teoretski bi mogla ostati, ali eto, nitko se ne brine za to da postojeće zelenilo po nekakvoj regulativi, pravilniku ili bilo čemu se mora valorizirati, procijeniti i prema potrebi da se ostavi ono što ne smeta izgradnju.